srca, hvala domaćinima, kolega domaćinima i grada Zagreba, kao ljudi iz vlade, iz sporta, iz Hrvatskog olimpijskog odbora. Hvala vam, dragi navijači, dragi prijatelji, na ovom jednom toploj dobrodošlici koji ste nam priredili nakon 20 napornih dana, 22 dana koliko smo boravili u Parizu. Evo, vratili smo se sa srebrnim odličjem, sa srebrnom medaljom. I znate bravo. Osnovu tih snova da još bolje i još napornije radimo, ja sam uvjeren da ćemo i to zlato dobiti.